I mi idemo na predivnu ogrlicu u crvenoj boji. Radi se o imitaciji koralja i radi se o vrlo elegantnoj ogrlici koja je ovako vrlo zanimljiva zato što se kopče na vrlo interesantan način. Znači, ne radi se o klasičnoj kopči, već imamo ovaj crveni gumbić koji možete zakačiti na ove koralje koji su ovako na elastičnoj niti, tako da zaista može biti onako i rastezljiva. I što se tiče samog izgleda, znači ona ima 3 paralelne niti koje su obložene ovim sitnim koraljnim kuglicama u boji crvenog koralja. Također imaju i zadebljanje, ovdje je znači čvor u sredini na prednjoj strani i također imaju ovaj predivan privjesak u obliku dragog kamena koji dolazi u ovoj crvenoj boji. Vidimo da kamen također ima i ove sitne tamno-crvene linije po sebi i sa prednje, ali također i sa stražnje strane. Što se tiče kopčenja, kažem vrlo jednostavno, znači nemate kopču, već isključivo znači uz ovaj elastični dio možete nategnuti elastični dio uz ovaj znači gumbić koji se nalazi sa stražnje strane također u crvenoj varijanti. Što se tiče samih kombinacija, znači radi se o imitaciji crvenog koralja, također vrlo interesantna crvena boja koja je onako profinjena, pogotovo za sve dame koje vole ovako neke, znači nakit koji ovako znači vuče na taj crveni koralj. Ovo može biti također idealan znači nakit ili artikl za vas. Možete je naravno kombinirati uz neke crvene naušnice, pogotovo ako imate neki nakit koji dolazi u sličnom tonu, možda neku narukvicu od crvenog koralja ili nešto slično. Zaista super opcija za vas. Također ova ogrlica je trenutno dostupna po našoj promotivnoj cijeni koja se cijelo vrijeme nalazi na vašim malim ekranima i možete naručiti naš broj telefona koji je također u polju prisutan tokom naše cijele emisije. Znači vrlo elegantan model, zaista prikladan za sve kombinacije i dnevne i večernje. Jedino što morate je naručiti naš artikl, a mi se svakako selimo na naš sljedeći artikl.